Kada ne znate što pokloniti, sjetite se da je nakit baš uvijek dobra ideja, a srebrnarnica Perla nudi savršene poklone za svaku priliku. Počevši od lančića, ogrlica, naušnica, narukvica i za dečke i za cure. Sav je nakit izrađen od srebra ili medicinskog nehrđajućeg čelika, koji je posebno dobar za osobe alergične na srebro ili zlato, a u trendu su i neki drugi materijali uz mogućnost personalizacije. Jako lijepih narukvica, ovo sad što se nose sa kaučukom, pa se može znači staviti bilo koji znak, da li neko ime, da li Anđelić na primjer ili bilo što drugo. Onda isto tako imamo i ogrlice s imenom koje se mogu naručiti, narukvice s imenom. Vrijeme je pričesti i krizmi, što motive poput Anđelića i srca stavlja u prvi plan, a u trendu je i drvo života koje posebno lijepo izgleda na ogrlicama ili privjescima. Slična je situacija i s morčićem. Imam i srebrni morčić i naušnice, privjesak, ove narukvice. Ponudi su i muški i ženski satovi, kao i dječja kolekcija nakita. Drugim riječima, u Perli zaista svatko može pronaći nešto za sebe.